tako ljubio svijet, dao svoga Sina jedinorođenca. Kogod u njega vjeruje, ima život vječni. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. Blizu bijaše židovska Pasha, stoga Isus uziđe u Jeruzalem. U hramu nađe prodavače volova, ovaca i golubova i mjenjače gdje sjede i načini bič od užeta, te ih sve istjera iz hrama zajedno s ovcama i volovima. Mjenjačima rasu novac i stolove iz prevrta, a prodavačima golubova reče: nosite to odavde i ne činite od kuće oca mojega kuću trgovačku. Prisjetiše se njegovi učenici da je pisano: izjeda me revnost za dom tvoj. Na to se umiješaju Židovi i upitaju ga: koje nam znamenje možeš pokazati da to smiješ činiti? Odgovori im Isus: razvalite ovaj hram i ja ću ga u 3 dana podići. Rekoše mu na to Židovi: 46 godina gradio se ovaj hram, a ti da ćeš ga u 3 dana podići? No on je govorio o hramu svoga tijela. Pošto uskrsnu od mrtvih, prisjetiše se njegovi učenici da je to htio reći, te povjerovaše pismu i besjedi koju Isus reče. Dok je boravio u Jeruzalemu o blagdanu Pashe, mnogi povjerovaše u njegovo ime, promatrajući znamenja koja je činio. No sam se Isus njima nije povjeravao, jer ih je sve dobro poznavao i nije trebalo da mu tko daje svjedočanstvo o čovjeku, da sam je dobro znao što je u čovjeku. Riječ Gospodnja. Isuse, ti me poznaješ, ti znaš što je u meni. Pred tobom ne mogu ništa sakriti i zato pred tobom neću glumiti. Biću ono što jesam. Isuse, ti znaš što ja ne razumijem, a što sam shvatio. Ti znaš na što sam spreman, a na što nisam. Isuse, pomozi mi. Isuse, ti vidiš da se često i tebi obraćam nesavršeno, previše ljudski. Hoću kao u trgovini od tebe nešto dobiti ili kupiti svojim valutama. Dam ti malo molitve, koje je dobro djelo, i onda od tebe čekam da mi ti za uzvrat daš ono što mislim da sam svojim molitvama zaslužio. Braćo i sestre, zar nije taj trgovački duh protiv kojega se Isus ovako žestoko usprotivio pomalo prisutan i u nama? Zar ne da često gledamo na našu vjeru, na naše kršćanstvo iz
motrišta interesa. Onoga što ja i ti možemo dobiti. Kakvu ćemo korist iz toga imati. Zar ne da su nam i Božje zapovjedi koje smo čuli u prvom čitanju često daleke i ne shvaćamo ih kao nešto naše, nešto što ljubimo, što žarko želimo izvršavati, nego nam je neka vrsta tereta. Pa kad se sjetimo neke zapovjedi, onda nam dođe, zar opet to moram? Zar baš tako moram? Da mi je nekako naći rupu u zakonu. Kao da je zakonodavac, a to nije neka veličina ovoga svijeta, nego naš stvoritelj, naš roditelj, naš otkupitelj. Zar ne? Da nam je on ponudio pravila za našu sreću, za mir, za radost našega života. A mi zato što nismo blizu njemu, što ga ne volimo ili ga ne volimo svim srcem, svom dušom i svom snagom, mi to što nam on poručuje i od nas traži, poziva nas na to, shvaćamo kao prijetnju za naše ostvarenje, za našu slobodu, za naše uživanje i tako dalje. Moramo biti iskreni jer dijagnoza duše je početak izlječenja. Ako ne znamo što je našoj duši, ne možemo ni ozdraviti. Korizma je vrijeme ozdravljenja. Korizma je vrijeme novoga rađanja. Kao što se priroda oko nas budi u proljeće, tako bi se i naša duša trebala probuditi na novi život u ovoj korizmi. Braćo i sestre, kažu ovi sugovornici Isusovi da je 46 godina građen hram u Jeruzalemu i oni uopće ne mogu pojmiti kako bi neko hram mogao izgraditi u puno kraćem roku. Previše su usredotočeni na vidljivo u vjeri, na opipljivo. Ovaj stup, ove zidove ja mogu dotaknuti. Znam klesare koji bi mogli ovakve kamene isklesati. Mogu računati koliko bi im godina trebalo da ih slože jednoga na drugi i da naprave ovakve stupove i novu ovakvu crkvu. Tako kad imam nešto vidljivo i opipljivo, onda mislim da sam sigurniji, da je stvar u mojim rukama. A što je to u našim rukama? U našem duhovnom životu, u našoj vjeri? Sve je, brate i sestro, u Božjim rukama. I zato mi moramo gledati prema Bogu, a ne prema vidljivim, mjerljivim, opipljivim stvarima ovoga svijeta. Moramo polaziti od Boga kad razmišljamo. Isus je, kaže evanđelist Ivan, govorio o drugom hramu, o hramu svoga tijela. Isus je novi hram. Isus je važniji od crkve Gospe Delorite i Svetog Petra u Trpnju i Kuzme i Damjana u Vručici i Uznesenja Gospina u Dubrovniku i tako dalje. Isus je važniji od svega vidljivoga i prolaznoga u našoj vjeri. Isus je hram, Isus je crkva, Isus je naša vjera. Kakva je tvoja vjera, čovječe? Kakav je Isus u tvome životu? Kakav je Isus u tvome životu, u ovom tvome životnom razdoblju? Dolaziš li u hram koji je Isus? Pohađaš li taj hram? Ulaziš li u hram koji je Isus? Jesi li upoznala ljepotu toga hrama koji je Isus? Živiš li
za taj hram, za tu vjeru koji je Isus. Gdje je Isus u tvome životu? Susretneš li svaki dan Isusa? Razgovaraš li s Isusom? Ljubiš li Isusa? Jesi li ponosan na Isusa? Je li na tvojoj pameti, u tvojim mislima Isus? Ljubiš li Isusa? Kaže Pavao, Židovi znake traže, Grci mudrost. A ja vam navještam Isusa raspetoga. Što danas čovjeku znači Isus raspeti? Braćo i sestre, iskreni budemo. Priznajmo si koliko nas je briga i strah za stvari ovoga svijeta. I koliko poklanjamo pozornosti onima koji nam samo o tome pričaju. Premalo je 10, 15, pa i da bude i 30 minuta da vam svećenik jednom tjedno, ako dođete jednom tjedno, to je super, ako dođete, na misu govori o Bogu. A da vam sve ostale minute, sate u tjednu, misli odu na druge strane. Premalo je sat vremena u tjednu, i ako to ima, i to je nešto već, ali premalo je da bi Isus bio u središtu našega života. Jako sam žalostan i srce me jako boli kad čujem da ljudi koji su dobri, volim ih, čestiti su, poznajem ih, koji se bune na to što ljudi dođu preko tjedna na misu i ne mogu to shvatiti. Pa ljudi moji, pa jesmo li mi išta shvatili o našoj vjeri? Ako nismo shvatili da Isusa trebamo više voljeti, češće mu dolaziti, više s njim drugovati, kakvi smo mi to učenici Isusovi? Ma nismo učenici. Mi idemo za nekim drugim. Samo se ponekad Isusa sjetimo i dođemo mu pomalo. A vjernik se ne može biti pomalo. U ova teška vremena ili ćemo biti vjernici kako treba, ili će nas pomesti vjetar zla ovoga svijeta. Braćo i sestre, dok Židovi znake traže i Grci mudrost, nama je pred očima Isus raspeti. Poganima ludost, Židovima sablazan, a nama Božja snaga i Božja mudrost. Što je tvoja pamet, tvoja mudrost? Gdje je tvoja snaga? U Isusu, u tebi, Isuse moj. Jer Božje ludo mudrije je od ljudi i Božje slabo jače je od ljudi. I kad te smatraju ludim zato što ideš za Isusom, znaj, ti si mudar. I kad se osjećaš pred očima ovoga svijeta slab, sirot, nejak, ti znaj, ti si jak u očima Božjim. Braćo i sestre, prva Božja zapovjed kaže, nemaj druga zajedno s prvom, ja sam Gospodin Bog tvoj, nemaj drugih bogova uz mene. Ja sam taj koji kažnjava grijeh otaca do 3. i 4. koljena, a milost iskazuje tisućama onih koji se uzdaju u mene i ljube mene. Braćo i sestre, to su mjere koje će nam sačuvati ono istinsko i jedino zaista važno zdravlje. Zdravlje duše i duha. To su pravila božanskoga stožera koja moramo poštovati da se ne bismo zarazili grijehom,
zamračenjem uma, paklenom ružnoćom i vječnom propašću. Ako ti i ja prihvatimo ove mjere, mi ćemo biti zdravi. Ja vam to u Isusovo ime jamčim. Brinimo se o ovim mjerama i ne bojmo se ničega. Ovaj svijet je prezreo mjere božanskoga stožera. Rijetko ih tko poštuje i zato se razbolio masovno i zato ne prolazi bolest na ovom i na onom planu. Zato je tako teško u svijetu, jer se rasprostranila pandemija bezbožnosti i zaborava na Boga. Vratimo se mjerama božanskoga stožera i bit ćemo dobro. Nećemo biti u lagodnosti ovoga svijeta, ali bit ćemo dobro. Bit ćemo duhovno zdravi. Imat ćemo Božju snagu i Božju mudrost. Braćo i sestre, Isus nas danas hrabri. Isus govori o sebi i kaže: razorite me, ja ću za 3 dana ponovno sebe izgraditi. Isus hoće reći: moj život nije u vašim rukama. Vi nemate vlast nadamnom. Ja imam vlast svoj život dati u vaše ruke, ali ne radi vas, radi vaše zloće, nego radi vašega spasenja. Ali ga imam vlast i uzeti. Zato vi nemate nikakvu vlast nadamnom. Pogledajte koja je ovo sloboda. Ja vam želim tu slobodu, dragi prijatelji, da nitko nema vlast nad vama. Bog je naš vladar. A ko Bogu služi, taj je slobodan. Ko Bogu, pod navodnicima, robuje, taj je gospodar. Da nam koljena ne drhte ni pred jednim autoritetom koji nije u skladu sa Božjom voljom, sa Božjim vodstvom, Božjim zakonom. Ni učenici njegovi to nisu razumjeli, tek kasnije. Ni ja ni ti to ne možemo razumjeti ako ne uđemo duboko u istinu patnje Isusove, smrti Isusove i uskrsnuća Isusova. To je ključ našega razumijevanja života i naše budućnosti. Zato vas pozivam i izazivam vas da živimo ostatak ove korizme kao otkrivanje i obnavljanje spoznaje Isusa, patnika, ubijenoga, umrloga i uskrsloga. Koliko više moje i tvoje misli budu usmjerene u tome pravcu, toliko će se više na nama prepoznati ljepota slobode o kojoj nam Isus govori. Neće nas se nimalo doticati to kad nas smatraju budalama, što slijedimo Isusa i što živimo kao što je živio On. I njega su smatrali budalom, luđakom. Prezreli su ga, a on ih je sve postidio, ne tako da im se osvetio, nego da je pokazao vlast božanske moći nad svakim bićem, nad cijelom stvarnošću. Zar to nije ono za čime naše biće žudi? Da vladamo s Bogom, da budemo veliki, da budemo sigurni, blagoslovljeni, da budemo vječni u radosti, u miru i sigurnosti. To nam danas Isus nudi, hrabreći nas. Ne bojte se. Kad ste sa mnom, nitko vam ništa ne može. Dođite k meni, slabi kakvi jeste, nemojte se praviti jaki i veliki, jer ja znam što je u vašim srcima.
I znam da nitko od vas ovdje već danas nije u srži jak, nego je slab. Da nije bogat po sebi, nego je siromah. Zato mi dođite siromašni i slabi. Ja ću vas ojačati i obogatiti. Ja ću vam dati mir. Ne trebaju mi vaša djela i vaše molitve. Trebate mi vi. A kad ste vi sa mnom, onda će vaša molitva spontano izlaziti iz vašega srca. I neće vas moći nitko zaustaviti da činite djela u moje ime. Jer kad ste sa mnom, spontano i radosno ćete činiti ono na što vas ja pozivam. Naša vjera, naša molitva, naša crkva, naša Gospa Delorita, naša župa je Isus. Isuse, gdje si ti u mome životu? Isuse, danas se odlučujem živjeti tebe, živjeti u tebi, živjeti s tobom. Isuse, danas ti dopuštam da ti živiš u meni. Amen.